Ognjena zemlja na TV1. Nema jedinstvenog stava oko slanja oružanih snaga na granicu da bi se smanjio priliv migranata, a to se tiče Vijeća ministara. Informacija ministra sigurnosti BiH koja je trebala biti usvojena na sjednici Vijeća ministara nije prošla jer nije bilo saglasnosti ministrice odbrane. Podsjećamo, predsjedništvo Bosne i Hercegovine može donijeti odluku o raspoređivanju interventnih snaga oružanih snaga BiH, ali samo na osnovu prijedloga Vijeća ministara. Odluka o angažiranju oružanih snaga bila je gotovo jasna do sajma gospodarstva u Mostaru. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik prvo je tražio hermetičko zatvaranje granice angažiranja vojske, a onda je kazao da se ne slaže sa predsjedavajućim vijećem ministara da je za angažiranje rezervnog sastava policije, te da ga više brine što Bošnjaci imaju ilegalni plan proizvodnje oružja. Zvizdične, što ranije kaže, vijeće ministara donijelo je više odluka. Sada čekamo Ministarstvo sigurnosti koje je na čelu koordinacijskog tijela da pripremi jednu opsežnu informaciju za predsjedništvo. Oni će to uraditi tokom ove sedmice, dakle napravit će informaciju od početka migrantske krize pa do danas sa svim podacima, brojkama, tendencijama itd. No, sa informacijom Ministarstva sigurnosti na osnovu koje se donosi prijedlog odluke za predsjedništvo ne slaže se ministrica odbrane. Kaže, nema prijedloga jer nije napravljen kako treba. Pa ima probleme zato što ministar sigurnosti nije znao kako treba napisati prijedlog. Znači, treba pročitati zakone i znači ministar sigurnosti treba znati šta je njegova obaveza, treba znati na koji način treba predlagati određene zaključke vijeću ministara, na koji način se oni mogu usvajati i kako trebaju se dostavljati predsjedništvu. Ministar sigurnosti bez komentara na optužbe ministrice Pendeš, iako nije željelo otkriti što stoji u informaciji. Kaže, riječ je o klasičnom spinovanju jer se ne radi o slanju oružanih snaga nego o angažiranju dijela inženjerske jedinice. Bivši ministar odbrane Zakarija Hosmić, koji je provodio odluku predsjedništva u vrijeme poplava 2014. ne vidi problem u angažiranju oružanih snaga. Ja ne znam da li će to biti vojna, odnosno politička odluka predsjedništva i vijeća ministara takva kako ste sada predstavili, odnosno mene pitali, ali ja mislim da može i da vam kažem pravo, ja ne mislim da je tu neki ekstra problem da naše oružane snage gledaju granicu naše zemlje. Prije bilo kakve odluke potrebno je izvršiti izviđanje i definisanje ilegalnih prijelaza, gdje su jedinice vojske, gdje se mogu poslati pripadnici oružanih snaga. Jedan od uslova o kojem se ne govori jeste gdje je tačno granica Bosne i Hercegovine.